Predsjedavajuća Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Lidija Bradara zloupotrijebila je položaj i prekršila poslovnik i ustav federacije kada je riječ o zahtjevu za pokretanje vitalnog nacionalnog interesa. Izjavio je potpredsjednik federacije Milan Dunović. Najavio je da će se obratiti Ustavnom sudu federacije za ocjenu ustavnosti. Gospodin Dunović gost je Dnevnika 3. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledaocima federalne televizije. Hvala na pozivu. Hvala lijepo. Gospodine Dunoviću, prema vašem sudu, predsjedavajuća Doma naroda Lidija Bradara je grubo zloupotrijebila svoj položaj i tako prekršila i poslovnik Doma naroda i Ustav federacije. Na čemu temeljite svoje ocjene? Pa na 23. redovnoj sjednici koja je bila održana u četvrtak vodila se trosatna rasprava oko toga da li se može zahtijevati smjena do predsjedavajućeg Drage Puzigače. Naime, šef kluba Srba u Domu naroda, gospodin Slaviša Šućur, je zatražio stavljanje na dnevni red tačke kojim bi se glasalo o smjeni gospodina Puzigače. Predsjedavajuća Doma Lidija Bradara je rekla tom prilikom da će ona pokrenuti vitalni nacionalni interes na prijedlog odluke, te iz tog razloga nije htjela to da stavi na dnevni red. Ovdje treba znati da se vitalni nacionalni interes ne može pokrenuti na prijedlog odluke. Vitalni nacionalni interes se pokreće na određene zakone. Kako se nije radilo o zakonu, nego o odluci, smatram da je predsjedavajuća zloupotrebila svoj položaj, tražila je usmenu saglasnost od dvoje do predsjedavajućih i tom prilikom je do predsjedavajući Puzigača rekao da se slaže sa predsjedavajućem da je povrijeđen vitalni nacionalni interes. Delegati su u trosatnoj raspravi napominjali, pokušali argumentovanu raspravu voditi i reći da se radi o odluci, međutim predsjedavajuća to nije uvažila. Dakle, delegati su to sami uočili da je riječ o tome da se ne može pokrenuti pitanje vitalnog nacionalnog interesa kada je riječ o odluci nego o zakonu. Ipak, gospodine Dunoviću, moram vas pitati, željeli ste taj dan da se obratite delegatima u Domu naroda Federacije, ali vam predsjedavajuća Bradara to nije dopustila. Da li je to mogla po poslovniku da uradi i kako ste vi protumačili njenu gestu? Pa to je još jedna od povreda poslovnika Doma naroda, jer ja sam tražio riječ, imam pravo po poslovniku, konkretno član 90 definiše da se predsjednik i podpredsjednici federacije mogu obratiti i tražiti stavljanje određene tačke na dnevni red i to traženje stavljanja na dnevni red se radi tokom sjednice. Po poslovniku sam ja zapravo i tražio riječ, predsjedavajuća Bradara je u mikrofon rekla, citiram, ne znam po kom osnovu da vam dam riječ. Ja sam rekao po osnovu poslovnika, međutim ona to nije dozvolila, ja sam se kasnije medijima obratio i to je još jedan vid kršenja poslovnika, ali u ovom slučaju manje važan. Važnije je to što Lidija Bradara zapravo kao izvršilac naloga Dragana Čovića želi blokirati procese u federaciji, želi pod svaku cijenu zadržati do predsjedavajućeg Puzigaču i zapravo onemogućiti instituciji Ustavnog suda, odnosno Vijeću za vitalni interes pri Ustavnom sudu, da ocijeni izbor, odnosno prijedlog zakona o izbornim jedinicama, da li je on u skladu sa Ustavom, i samu smjenu predsjedavajućeg Puzigača, da li je on u skladu sa Ustavom. Jer treba znati da Ustav i poslovnik daju dvije mogućnosti ocjene vitalnog nacionalnog interesa. Jedna mogućnost je kada to uradi 2/3 jednog kluba i tada se u konačnici ide na Ustavni sud. U drugoj varijanti, kada to uradi dvoje od troje iz rukovodstva doma, tada se institucija Ustavnog suda zaobilazi. I to je zapravo namjera predsjedavajuće Bradare, odnosno njenih nalogodavaca. Gospodine Dunoviću, šta vi mislite, čije vitalne nacionalne interese je zaštitio Drago Puzigača? SNSD-ove ili HDZ-ove? Pa zapravo, ja to često kažem, najprincipijelnija koalicija u cijeloj Bosni i Hercegovini, pa samim tim i unitetu federacija Bosne i Hercegovina je zapravo koalicija HDZ-a i SNSD-a. Drago Puzigača se našao u jednoj zaista čudnoj situaciji jer on kao dopredsjedavajući iz reda srpskog naroda pokušava da kaže da je povrijeđen vitalni nacionalni interes
hrvatskog naroda. Treba također napomenuti da gospodin Puzigača dolazi iz kantona 10, gdje Srbi nisu konstitutivni narod, zahvaljujući HDZ-u. Tako da njegova uloga je zaista čudna. On se čak nije ni izjasnio čiji je to vitalni nacionalni interes povrijeđen, ali evo, ostajemo da vidimo da li uopšte taj dokument postoji kojim je spomenuta eventualna povreda vitalnog interesa. Ja sam tražio danas od predsjedavajuće doma gospođe Bradare da dostavi dokument o tome da je pokrenula, odnosno zatražila povredu vitalnog nacionalnog interesa, jer ona je to samo usmeno iznijela na sjednici i gospodin Puzigača se s tim složio. Ukoliko taj dokument ne postoji, onda je zloupotrebljen zapravo Dom naroda, nije se stavilo na dnevni red nešto što je prvo delegat Slaviša Šučo tražio, naknadno sam to i ja htio, ali nisam dobio priliku da se obratim. Ukoliko je dokument zaista potpisan, sljedeći korak je da ću ja taj propis poslati na Ustavni sud. Namjerno kažem propis, jer kao potpredsjednik federacije imam pravo da tražim ocjenu ustavnosti ne samo zakona, nego i svakog propisa. Odluka o smjeni do predsjedavajućeg Puzigača može se tretirati kao propis i onda će Ustavni sud dati konačnu riječ. Tako da HDZ zapravo neće uspjeti u tom zaobilaženju Ustavnog suda federacije. Jeste li očekivali da će na ovakav način doći na naplatu uvođenje SNSD-a u vlast na nivou federacije? Pa ja jesam očekivao. Ja sam to rekao još kada je gospodin Puzigač izabran 2016. godine, jer on nije bio prijedlog Kluba Srba. Prijedlog Kluba Srba je bila potpuno druga osoba, a gospodin Puzigača je izabran glasovima SDA, HDZ-a i SBB-a. 2016. kada je izabran, ja sam napomenuo na svoje izjave koje sam davao sredinom 2015. godine, sjetit će se gledaoci, predsjednici HDZ-a i SDA su zajednički tražili, dali su zajedničku izjavu gdje traže moju smjenu. Ja sam tada rekao da ostavku neću podnijeti i kao jedan od osnovnih razloga sam naveo to što zapravo neću dozvoliti nikada ulazak SNSD-a u federalnu vlast. Ja to nisam dozvolio, ali SDA očigledno jeste. Najavili ste naredne korake, pratit ćemo ovu priču i dalje. Gospodine Dunoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce federalne televizije. Hvala vama.